Ukoliko želite provesti lijep vikend daleko od gradske buke i vreve, toplo vam preporučujem zoološki vrt u Bielefeldu kako biste uživali u zelenilu sa životinjama i da biste se vratili onome iskonskom. Veoma povoljan parking. Od 8 do 23 sata košta 2 eura. Thank you.
Zatim je tu botanički vrt za ljubitelje cvijeća, boja. Egzotičnih vrsta, biljaka, drveća. Za ljubitelje mira i tišine, daleko od grada, od zagađenog zraka, od automobila. Mjesto gdje možete donijeti knjigu da čitate, uživajući u različitim mirisima, diveći se ljepoti stvaranja, raznovrsnosti svih kultura, koje su Nijemci još jednom doveli i dozvolili vam besplatan ulaz da uživate i da ih gledate. Počevši od alpske ruže, preko divovskih sekvoja, tulipana, kaktusa. Zaista se može mnogo toga vidjeti u ovom parku koji je 2012. godine proslavio svojih 100 godina postojanja. Nalaze se male kasice u koje možete dati vašu špende ili vašu donaciju kako biste potpomogli održavanje ovog parka. Zaista je nešto što se vrijedi vidjeti. Uživajte. I treće mjesto koje ću vam pokazati u ovom videu jesu Externsteine, mjesto koje privlači godišnje više od 500.000 turista. Nalazi se u blizini grada Detmolda i nazivaju ga čudnovatim kamenjem, to jeste skupinom stijena visokih skoro 40 metara. Neki navodi kažu da potiču iz razdoblja krede od oko prije 70.000.000 godina, ali prema legendama i mitovima
Stijene su nastale preko noći kada su ih tu postavili veliki divovi. Ukoliko ipak pitamo geologe, oni će vam reći da je proces nastajanja ovih stijena trajao stotinama hiljada godina, te da su ih stvarali mraz, snijeg, kiša i vjetar. U unutrašnjosti stijena nalaze se različiti hodnici, mnoge pećine koje imaju svoju namjenu naravno. Jedna od njih je pretvorena u kapelicu. Postoje i stepenice koje simbolično ne vode nikuda. U jednoj pećini imamo prozorčić koji je cijeli obavijen svjetlošću, pa se to povezuje sa vjerovanjem da su se u prahistoriji tu obožavali sunce, zvijezde i mjesec. Možete proći besplatno, ukoliko ne želite da se penjete na stijene, kako biste vidjeli panoramu. Ukoliko ipak želite da se penjete, cijena karte za jednu odraslu osobu je 4 eura. Za djecu je nešto jeftinije. Možete ponijeti tekicu, napraviti piknik, sunčati se, iskoristiti vikend za manje od 10 eura zaista. Još jedno od mjesta koje vrijedi vidjeti. Ukoliko vam se ovaj sadržaj sviđa, molim vas da se pretplatite na kanal. Vama je to besplatno i sekunda posla, a meni znači mnogo. Hvala vam za gledanje. Ćao!